koje vještine trebaju komunikatori za okoliš. Postoji prijeka potreba za povećanjem broja naučnika i stručnjaka koji su pravilno obučeni za komuniciranje složenih naučnih pitanja u javnosti u jednostavnom formatu. Komunikacija stručnjaka iz oblasti okolišnih tema je veliki izazov koji uključuje različite vještine i kompetencije. Sposobnost stjecanja povjerenja javnosti i povezanosti. Sposobnost objašnjavanja kompliciranih pojmova jednostavnim jezikom. Nadogradnju na trenutnu stručnost, a da pritom ne govore o stvarima koje su izvan njihovog područja stručnosti. Vještinu korištenja kombinovanih vizualnih elemenata i pripovjedanja kako bi poboljšali učinkovitost svojih poruka. Sposobnost snalaženja i komuniciranja u kriznim situacijama. Naučnici, stručnjaci iz prakse i drugi komunikatori o okolišnim temama često se nađu u kriznoj situaciji u kojoj trebaju komunicirati sa različitim pojedincima i tipovima javnosti. Dok prenose ekološke informacije u kriznoj situaciji, još uvijek je ključno razmotriti sljedeća pitanja. Čemu služi komunikacija? Šta se želi postići? Šta publika očekuje? Koje činjenice ili rizici se žele prenijeti? Hoće li činjenica riješiti problem? Ima li rješenja za problem? I jesu li rješenja pravedna? Različite vrste događaja mogu dovesti do krize ekološkog rizika, a ti događaji mogu biti prirodni ili antropogeni ili neka njihova kombinacija. Kao osnovu za komunikaciju rizika, komunikator bi trebao znati koje informacije ljudi već posjeduju, zašto su zainteresirani i šta im je potrebno. Komunikacijski izazovi odnose se na posjedovanje naučno-vjerodostojnih, ažurnih informacija i procjenu načina plasiranja informacija u krizi.